Lijep pozdrav iz Gradske sveučilišne knjižnice. S vama je danas Dino s posebnog odjela. Pripremio sam vam nekoliko novih naslova, pa možemo krenuti. Prva knjiga koju smo danas pripremili je Bračni portret od Maggie O'Farrell. Radnja romana se odvija u zimi 1561. godine, kada Lukrecija de Medici, vojvotkinja od Fere, odlazi sa svojim suprugom Alfonsom u neočekivan posjet njihovoj ladinskoj vili. Dok sjedaju za večeru, Lukreciju cijelo vrijeme proganja neki osjećaj da nešto ne valja i čak počinje sumnjati na to da ju suprug kani tijekom boravka u vili ubiti. Lukrecija ima 16 godina i dotad je vodila zaštićen život, zaključan unutar najveće Firentinske palače. A ovdje u ladinskoj kući je prepuštena biti na milost i nemilost svoga supruga, koji je sklon promjenama raspoloženja i konstantno živi u nekoj neizvjesnosti, ne zna što ju očekuje. Neću vam sad previše dalje odavati, znači Bračni portret je nezaboravan, uvjerljivi, napet roman o životu mlade žene koji je prevelika blizina moći dovela u smrtnu opasnost. Sljedeći roman smo izabrali našeg domaćeg autora Igora Beleša. Radi se o romanu naslova Listanje kupusa, također novitet kod nas u Gradskoj knjižnici. Ranje romana prati 5 11-godišnjaka koji su nerazdvojni članovi Andružine, kako su je oni nazvali, u Borovu naselju tijekom 1991. godine. I znači taman je krenuo rat. Njihove avanture se sastoje oko toga da istražuju misterije nestanka djece nekih obitelji iz njihovih naselja, naravno koje se iz dana u dan kako rat napreduje, mijenja. Njihovo prijateljstvo iznad svega, pa ni činjenica da jedanput su postali Srbi i Hrvati, ništa ne znači, dok ona u svijetu nas odraslih postaje sve bitnija. Zbog prijateljstva i narazumijevanja svijeta kojim baš nitko ne pokušava objasniti, da samim time i njihovi roditelji se teško snalaze u novo nastaloj situaciji, upadaju sve veće nevolje i roman, kako je krenio kao neka avantura recimo od 5 prijatelja, se lagano pretvara u neki thriller, moguće čak i možemo reći i horror priču. Sljedeći naslov je Jedna noć u Rimu autora Jima, radi se o stripu u fibrenom izdanju. Ukratko neću vam previše odavati, kratki sadržaj ćete čuti malo o stripu. Dvoje ljubavnika su kao mladi, s 20 godina, jedno drugom obećala da će bez obzira na situacije koje će se dogoditi kroz život, 40 godina provesti svoj 40. rođendan zajedno u Rimu. Rafael i Sofija žive zajedno i nekoliko dana prije rođendana Rafael dobiva poštom paket jednu staru videokazetu. Gledajući snimku, ponovo vidi sebe kao 20-godišnjaka sa svojom prvom ljubavi, u biti Marie. Dvoje ljubavnika na snimci obećaje da će se naći za 40. njegov rođendan u Rimu bez obzira na sve. Sljedećeg jutra naravno prima telefonski poziv, s druge strane Marie, isti glas kao prije 20 godina, isti ton i isti smijeh. Sad, naravno, bilo bi potpuno ludo ostaviti sve i otići provesti noć u Rimu, ili možda ne bi, ne znam, morat ćete to sami provjeriti u stripu. Ako vam se strip svidio, ima i još jedan nastavak, znači strip je u dva dijela pisan. Sljedeća knjiga na redu je onako kombinacija recimo jedne ljubavne priče i povijesnog romana, možda čak i socijalnog romana, autorica Elizabeth Gaskell, naslova Sjever i Jug. Znači, to je intrigantna pripovijest o odnosu između Margaret Hale, rođena na engleskom jugu, te Jonathana Thorntona, sjevernjskog industrijalca. Kada njezin otac odbaci svećenički poziv zbog vjerskih sumnji, Margaret je prisiljena sa juga se preseliti na sjever u industrijski grad Milton. Tamo ponovo, John Thornton je u biti bio prijatelj njenog oca. Susretne se sa Johnom, koji se nalazi na položaju moći nad radnicima. Znači, vlasnik je velike tvornice i imaju skroz drugačije poglede na svijet.
I u pravilu se cijela priča se odvija oko toga. Ona je cijelo vrijeme nekim radničkim, zalaže se za radnička prava, s druge strane njegov pogled na svijet je drugačiji, on mora upravljati svime time. A između ostaloga, njih dvoje se i slažu, a i ne slažu. I za kraj današnjeg izlaganja odlučili smo vam predstaviti naslov Lađar, autora Stasiuka. Ranje romana isto, slično kao i hrvatskog romana, prati početak rata. Ovdje se radi o početku 41. godine, početku drugog svjetskog rata. Prati nam jedno selo uz rijeku Bug, koja dijeli svijeta pola, to jest tako ju zamišljaju ljudi koji se tamo nalaze. Na jednoj njenoj obali su Njemci, s druge strane se nalaze Rusi. A Max i Dora su dva Židova koji vjeruju da samo trebaju preći na istok i da će sve nedaće rata i sve ono loše ostati iza njih. U tome pomaže Lađar Lupko, koji ima u biti, koji prevozi svakoga tko ima novce da mu plati. Nećemo previše dalje odavati, dosta razumljiva priča u biti o apsurdu rata i u biti kako tu nema nekih pravih ni pobjednika ni gubitnika. I možda je to, čak se u knjizi spominje zgodna ova rečenica da rat nikada ne završava za onoga tko ga je vidio u biti. I to bi možda bilo to za danas iz Gradske knjižnice.